بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. U ime Boga, milostivog, samilosnog. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, i neka je Allahov blagoslov na poslanika Muhammeda, njegovu čistu porodicu i njegove uzorite ashabe. Nadamo se da će uzvišeni Bog, koji ono što se kaže, sluša i ovo naše druženje, mjesec Ramazan, dove, učenje Kur'ana, održavanje rodbinskih veza, pripremanje i pozivanje na iftar i sve drugo usmjeriti jedinstvenim pravcem, a to je put prema Bogu. Imam Ali, mir s njim, kaže: Gospodaru, odgoji me tako, usmjeri me tako i moj život daj takvim da sva moja djela, moji zikrovi, moje mišljenje i sve što postoji bude u skladu s tvojim zadovoljstvom i da to tvoje zadovoljstvo uzrokuje da stignem do svoje potpunosti i vječnog života. Ako Bog da, da ovaj Ramazan za sve nas bude upravo ovakav. Uzajamni odnosi i usluge koje postoje između dva poretka, poretka prirode i poretka šerijata, i čovjek kredibilitetom svoga vjerovanja, svoga morala i svojih uvjerenja predstavljaju manifestaciju šerijata. Ako svoja djela uspostavimo na temelju šerijata i na osnovu općeg kretanja prema svijetu, koje je evolutivno kretanje, raspolagat ćemo svim materijalnim i duhovnim blagodatima ovog svijeta. Časni Kur'an govori: Zar ne vidite, zar ne shvatate, zar ne razumijete? Kako ne vidite da vam je Allah omogućio da se koristite svim onim što postoji na nebesima i na zemlji? Uzvišeni Bog, upravitelj svijeta, stvoritelj svijeta, onaj koji je planine, nebo, zemlju i zakone u srcu tih stvorenja podredio vama i stavio ih pod vašu dominaciju i vlast i da vas darežljivo obasipa milošću svojom i vidljivom i nevidljivom. Mi smo čovjeku poklonili i vidljive i nevidljive blagodati. I obično se kaže da su vidljive blagodati sve ono o čemu svjedočimo u ovom vidljivom i opipljivom svijetu, a nevidljive blagodati jesu ona mišljenja i ideje koje su čovječanstvu dati putem Božjih poslanika i Božje objave. Prema tome, treba da obratimo pažnju da smo pod nadzorom slavljenog Boga i da slavljeni Bog upravlja svijetom. Slavljeni Bog na jednom mjestu govori: A da su stanovnici sela i gradova vjerovali i grijeha se klonili, mi bismo im blagoslove i s neba i iz zemlje slali. Da su sela, gradovi, države, ljudska društva, prvo, povjerovali u Boga i vjerovali da je upravitelj ovog svijeta njegov stvoritelj, i drugo, da su bili bogobojazni, znači da su bili u stanju da na osnovu tog vjerovanja urede svoja djela, mi bismo im blagoslove i s neba i iz zemlje slali. Bogobojaznost je jedna općenita stvar koja treba da dominira nad svim našim pojedinačnim djelima, mišljenjima i moralom. Bogobojaznost znači da obratimo pažnju da smo zavisna bića pod upravom jednog neovisnog Boga. Zato Kur'an kaže da su sva naselja i gradovi povjerovali. To je vjerovanje zasnovano na razumnosti. Mi ćemo, ako Bog da, u narednim raspravama govoriti o ovome da mi sa stanovišta Kur'ana možemo zamisliti i imamo četiri vrste vjerovanja i svako od njih ima svoje specifične učinke. Jedno je vjerovanje učenih i vjernika, vjerovanje koje je rezultat razmišljanja i pameti. Jedno je trgovačko vjerovanje, vjerovanje koje je utemeljeno na koristi.
Postoje i neki ljudi čije je vjerovanje zasnovano na riječima i oni su na marginama vjere. Ima ljudi koji se Allahu klanjaju, ali bez pravog uvjerenja. Ako ga prati sreća, on je smiren. Ako pomoću vjere ostvare nešto, postignu bogatstvo, ostvare ugled, steknu imetak, onda kažu da je vjera nešto dobro. A ako zapadne i u najmanje iskušenje, ako zbog vjerovanja zapadne u probleme, vraća se nevjerstvu, pa tako izgubi i ovaj i onaj svijet. To je uistinu očiti gubitak. Nije ozbiljno okrenut ni ovom svijetu, pa da bi s ljudima ovog svijeta ostvario korist, a niti je istinski s vjernicima, kako bi ostvario korist iz duhovnih, intelektualnih i božanskih blagodati. I očiti gubitnik jeste onaj koji nema ni ovaj ni drugi svijet. Neodlučni su kome će se privoljeti. Ovo je jedna vrsta interesnog vjerovanja. Postoji jedna vrsta dvoličnog vjerovanja. Kada susretnu one koji vjeruju, govore, vjerujemo, a čim ostanu nasamo, sa šeitanima svojim govore, mi smo s vama, mi se samo rugamo. Oni svoje vjerovanje pred vjernicima izražavaju radi očuvanja svojih interesa. Kako kaže Imam Ali, mir s njim, neki ljudi su prihvatili vjeru kako bi se poštovao njihov život, njihov imetak i njihov rod. To je vjerovanje dvoličnih i to je jedna vrsta vjerovanja. Zatim imamo vjerovanje iz nužnosti. Kada ljudi vide patnju i osvjedoče se u moć Božiju, tako da nemaju izlaza osim predaje, ono što je Faraon rekao je da je povjerovao u Musaovog i Harunovog Boga. Ovo su različita vjerovanja. Ono vjerovanje za koje Kur'an kaže, a da su stanovnici sela i gradova vjerovali, zasnovano je na razmišljanju. Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio. Hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika koji poziva u vjeru. Vjerujte u gospodara vašeg. I mi smo mu se odazvali. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pređi preko rđavih postupaka naših. I učini da poslije smrti budemo s onima dobrima. To vjerovanje je zasnovano na razmišljanju, zasnovano je na istini i spoznaji. I jedan od znakova ovog vjerovanja, zasnovanog na argumentima, jeste to da čovjek poštuje bogobojaznost, poštuje Božije zakone u svom životu. Jedan od Božijih zakona jeste pružanje pomoći drugima. I u ovim uvjetima koji su upravo nastali, dužnost onoga ko vjeruje u Boga jest da u skladu sa svojim mogućnostima pomogne drugima. Ko je taj koji će Allahu drage volje zajam dati? Zar Bog od nas uzima zajam? Misli se na Božje robove i Božja stvorenja. Zato se kaže, ako oni povjeruju i to njihovo vjerovanje bude zasnovano na razmišljanju i argumentaciji, a iza tog razumnog vjerovanja bude bogobojaznost i poštovanje Božjih zakona, poštovanje Božjih granica i poštovanje prava Božjih robova, mi bismo im blagoslove i s neba i iz zemlje slali. Međutim, oni su poricali. Dakle, ne samo da nisu vjerovali, i nisu bili bogobojazni, nego su i poricali Božje poslanike, poricali su spoznaju vjere, ismijavali su vjernike, pa smo ih kažnjavali za ono što su zaradili.
Mi smo na osnovu zakona kreacije i stvorenog poretka njima poslali ono što je u stvari bilo njihovo htjenje, želja njihovih mišljenja, morala i djela. Prema tome, ako stanovnici naselja i ljudskih zajednica odaberu put vjere i krenu putem bogobojaznosti, pred njima će se otvoriti vrata Božje milosti i ostvarit će tu milost. Na drugoj strani kaže, zbog onog što ljudi rade, pojavio se metež i na kopnu i na moru, da im on da, da iskuse kaznu, zbog onoga što rade, ne bi li se popravili. Ako vidite da se na moru i kopnu pojavi metež, nestašica, suša, zemljotresi i tome slično, to je da im onda da iskuse kaznu zbog onoga što rade. To su rezultati ljudskih ruku. Bog dalje kaže, ne bi li se popravili. Dakle, ako mi dadnemo probleme, dovedemo u nestašicu, siromaštvo, nedaće, to je prije svega da bi se oni povratili. Prema tome, cilj nije kažnjavanje, nego da bi se oni na taj način povratili. I šta više, oni trpe kaznu za neka djela, a ne za sva. Prema tome, sa stanovišta Kur'ana, nerijetko i se dešava na kopnu, na moru, na zemlji, jeste zbog djela koja ljudi čine i Bog im daje da iskuse posljedice nekih od svojih djela, ne bi li se povratili. Dakle, cilj je kažnjavanje radi povratka. To je kao kada učitelj vidi da jedan učenik nešto ne zna i pogriješi, pa mu kaže da određenu vježbu uradi i da je napiše 20 puta. To ponavljanje od 20 puta je kazna, ali ne kazna koja je rezultat ljutnje ili s namjerom da se dijete ponizi, nego je namjera da dijete napreduje, usavrši se i nauči. Prema tome, ako ljudska vrsta izabere put istine, to znači usklađivanje i slijedeње svijeta kreacije, a jedan od glavnih elemenata svijeta kreacije jesu poslanici, mir s njima, objavljena spoznaja, ljudska spoznaja i svetosti koje čovjek razumijeva u dubini svoga bića. Bogobojaznost je jedan opći pojam koji obuhvata cjelokupni naš život. Ako posjedujemo bogobojaznost, koja proističe iz jednog razumnog vjerovanja, Bog uzvišeni će na nas spustiti svoju milost i svoje blagodati. Nadam se da će nas uzvišeni Bog podučiti i putu vjerovanja i putu bogobojaznosti i načinu razumijevanja božanske spoznaje, da bismo mogli uživati u svojoj sreći na ovom i na drugom svijetu, u svojim materijalnim i duhovnim blagodatima i ako Bog da, da ostvarimo onaj lijepi i vječni život. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.